U posljednje vrijeme apsolutni hit među ljubiteljima sobnog bilja su takozvani kućni terariji, u kojima možemo uzgajati sve one biljke koje su nešto zahtjevnije po pitanju zračne vlage i kojima smeta suhi zrak i centralno grijanje. To su prije svega razne tropske biljke koje smještamo u velike okrugle staklene posude pokrivene plutenim čepom. U takvim uvjetima dobivamo zapravo cijeli jedan zatvoreni ekosustav u kojem su naše intervencije gotovo minimalne. Pogotovo ako uspijemo uspostaviti određenu prirodnu ravnotežu u kojoj biljke izmjenjuju i vodu i kisik. Dakle, to je jedan svijet za sebe koji je jako lijepo promatrati i od kojeg možemo puno toga naučiti. Međutim, danas nam tržište nudi i neka druga zanimljiva rješenja, odnosno načine na koje možemo uzgajati biljke u posudama. Pa čak i sukulentne biljke, kao što su razne vrste krasula. Doduše, one nisu zatvorene plutenim čepom, ovdje na otvoru nalazi se prostor za zrak i smještene su unutra na zanimljiv način. Evo, u takvim uvjetima, dakle u takvoj boci, sukulenti koji inače trebaju malo vode, trebat će još i manje. Tako da je to zapravo jako zgodno rješenje za ljude koji nemaju vremena za biljke ili o njima vrlo malo znaju. A ovdje kraj mene nalazi se još jedno zgodno rješenje u kojem su smješteni također sukulenti. To je ova zgodna posuda koja ima i sijalicu. Ovdje se nalazi otvor, tako da možemo intervenirati ako je potrebno. A ako upalimo svjetlo, onda ćemo odjednom imati cijeli jedan zeleni mikrosvijet i svjetlo u isto vrijeme. Priprema jednog kućnog terarija započinje zapravo sa podlogom. Dakle, najprije ćemo na dno staviti jedan sloj drenaže, ovisno o posudi. On će biti debljine centimetar ili dva i to mogu biti ili kamenčić ili šljunak ili čak klasične kuglice za drenažu. No, nakon toga u terarije ne stavljamo odmah substrat za sadnju, već jedan tanak sloj aktivnog ugljena. Njegova je svrha da na neki način spriječi razvoj patogenih mikroorganizama, barem u to prvo vrijeme, dok se unutar tog zatvorenog ekosustava ne stvori jedna prirodna ravnoteža i dok se ne razvije kultura nitrifikacijskih bakterija. A upravo te bakterije, to su dobre bakterije, mirišu na tropsku šumu. Dakle, dobar znak će biti ako nakon nekog vremena otvorimo taj pluteni čep i pomirišimo jedan ugodan miris tropske šume. Dakle, aktivni ugljen ovdje služi zapravo da spriječi pojavu nekih eventualnih patogenih mikroorganizama i naravno posljedično i neugodan miris. Kao što vidite, supstrata u ovakvim posudama nema mnogo, što znači da moramo odabrati biljke odgovarajuće veličine. One moraju biti rastom malene. Naravno, izbor je tu velik, no ja sam ovdje izdvojila tri vrste s kojima sigurno nećete imati nikakvih problema i lako su dostupne. To su različite vrste fitonija koje imaju prekrasne listiće. Tu je fikus pumila, jedna lijepa puzavica i naravno različite vrste peperomija i to one vrste koje imaju relativno sitnije listiće. Prije nego što krenete sa sadnjom tih biljaka, vi slobodno možete odvojiti ovaj donji dio korijena, biljke vam to neće zamjeriti, a vama će biti lakše saditi.
Dakle, ovdje su u principi sadnje zapravo isti kao i u nekom vrtu. Dakle, morate računati s tim da će biljke rasti, širiti se. Prema tome, moj savjet da ne pretjerujete i da date biljkama prostora kako bi se raširile i razvile. A da bi olakšali zapravo održavanje, možete koristiti razne male zgodne alate. Male lopatice, mini grablje ili ono što će vam vjerojatno kasnije još više trebati, to su ove posebne izdužene škare koje će vam omogućiti da biljke održavate. Dakle, kad se one previše razrastu, slobodno uzmite škare u ruke, sve ove vrste dobro podnose orezivanje i jednostavno držite stvari pod kontrolom. Naravno, kao i sve druge biljke, tako i ove treba nakon sadnje zaliti, ali ne previše i nikako ne sa tvrdom vodovodnom vodom. Na kraju krajeva, nakon tvrde vodovodne vode na stjenkama posude mogu ostati i one mrljice od kalcija, što ne izgleda lijepo i onda morate čistiti i stvorite si neke nepotrebne probleme. Dakle, spriječite to unaprijed. I kad ste gotovi sa zalijevanjem, poklopite posudu sa plutenim čepom i smjestite ju negdje na neko difuzno svjetlo, dakle gdje neće biti izložena izravnom sunčevom svjetlu. I naravno, uživajte u jednom svom malom ekosustavu unutar stakla koji ste sami stvorili.